to su vojska i diplomacija, odnosno vanjska politika, bez toga nisi država, sve drugo smo imali. To sveučilište je koljevka hrvatske pameti i identiteta, možda je malo trivialna metafora, ali to je u principu to. Dakle, bez toga ne bismo bili ono što danas jesmo. To sveučilište, pa i Agronomski fakultet, u okviru njega se držao desetljećima kao prava ukorijenjena institucija, u pravilu izvan politike, stranačke ili režimske. Padaju mi na pamet dva rektora koji su bili rektori u vrijeme NDH. Jedan je Ivšić, poznati filolog za one koji znaju. Drugi je Špišić, jedan od otaca posljeratne zagrebačke ortopedije. Obojica su nakon 45. godine manje ili više normalno nastavili raditi. Što znači da nisu bili političke osobe, kao što su i Antun Barac, Andro Mohorovićić, Andrija Štampar, prvi rektori, ne nužno tim redom nakon 45. godine, bili u principu nepolitičke osobe od velikog ugleda. To pričam zato da i vama, i nama, i sebi još jednom učvrstim tu svijest i vjeru da ovo sve skupa ima duboki smisao i veliku dubinu, da je staro i da su se ljudi u vrijeme kad su mnogi naši preci, nas koji ovdje danas sjedimo i govorimo, bili funkcionalno nepismeni ljudi 1919. godine, neki su bili školovani već tada, ali to je bila jedna tiha, nevidljiva manjina u brojčanom smislu. Međutim, imam jedno provokatorsko pitanje u stvari. Šta mi ovdje u stvari uopće radimo i o čemu pričamo ako je poljoprivreda u hrvatskom BDP-u zastupljena sa 2%? Čemu uopće ovaj sastanak? Šta nije u redu? Mi ili brojke nisu u redu? I kako je to uopće moguće? Kakve su to brojke? 2% hrvatskog BDP-a nominalno je manje od 2 milijarde eura, dolara. Hrvatski BDP nominalno je skoro 90 milijardi dolara. To je beznačajna svota. Znači, nema smisla o tome razgovarati. Ili to baš, kao i mnoga mjerenja, ne pokazuje pravo stanje stvari. Kako je moguće da se, kad je izbio rat u Ukrajini, pričalo cijelo vrijeme, prvi godinu dana, o ukrajinskom žitu, o kojem Ukrajina ovisi. Ako je to 4% BDP-a opustošene i napačene Ukrajine. Ne više od toga. I kakve su to brojke? Kakve su to brojke ako je Europska unija u strukturi svoje ekonomije, fakultet je dalje fakultet ekonomije, i privatni i javni, poljoprivredu ima zastupljenu sa 2%, Španjolska sa 2,8, Island sa 4%, a navodno žive od ribarstva. A istovremeno, proračun Europske zajednice, a danas Europske unije, je na poljoprivredu alocirao 50% iznosa. Danas, tričavih 30%. Svih novaca koji se prikupe na razini Brisela i Europske unije. Da bi servisirao djelatnost, što proizvodnju, što prezervaciju tla. Dakle, ne proizvodnju. U užem smislu, doslovnom smislu riječi, za nešto što predstavlja samo 2% ekonomije. Jesu li te brojke točne? Je li Podravka poljoprivreda sa prometom godišnjim od 800 miliona dolara, tu negdje? I kako se to računa? Sve su to brojke koje treba uzimati sa skepsom kao kad slušamo brojke o BDP-u po paritetu kupovne moći. Provjeriti 5 puta, ali na kraju biti svjesan da je proizvodna hrane, kao i ugljena i čelika, radi koje je osnovana Europska zajednica, ono ključno što je činilo razliku između sitosti i gladi, života i smrti, rata i mira, jer države su se u principu prvo time htjele pozabaviti 48. 49. pa konačno 51. i 57. godine, da bi donedavno pola proračuna Europske unije išlo za poljoprivredu. A onih preostalih 50% za sve ostalo, što govori da Europska unija niti je bila, niti trenutno jest prava država, i to realno nikada neće biti i ne treba postati, ali to je neka sasvim druga tema. Na nama je da se zaista, koliko je to moguće, osiguramo, eto, sa tih 2% BDP-a,